Evo. Samo malo, samo malo. Prvo, moram vam reći da sam jako žalostan i razočaran velikim dijelom reakcija javnosti na jučerašnje svjedočenje Luke Modrića. Znači, zastrašujuće, licemjerno i opasno da dječaka koji je sa 14 godina morao pobjeći sa svog kućnog praga na kojem su mu ubili vlastitog djeda i koji je bio u progonstvu zajedno sa svojim obitelji. I tada sam ga između ostaloga, kad je imao 13 ili 14 godina, upoznao ja. I samo zato što je svjedočio istinu. On, kako neki kažu, nije dovoljan domoljub ili je iz njega progovara moć novca ili ne znam koji drugi epiteti se stavljaju. Može i biti sve sram. U Lukinom peti prašine ima više poštovanja i poštenja nego u svima zajedno koliko ih ima oni koji pišu te gadosti o Luki Modriću. Drugo, Luka Modrić nije promijenio ni za jednu jedinu riječ svoj prvi dan i iskaz. Čovjek je pojasnio samo što je rekao i nadopunio svoj iskaz na pitanja tužiteljstva. I pustimo čovjeka koji se herojski bori za ovu državu, koji je uzor mladima da živi svoj život, a ne da gleda i da se puntaju ljudi ko će mu napraviti nekako zlo kad bude na odboru u svojoj Hrvatskoj. To je što se tiče jutrašnjeg izvora. Zbog čega ste odkazali puno voć? Zašto se tako istrpio? Čekaj da malo istričamo redom, da ima nekakvog smisla. Ovo što se danas dogodilo, naravno da sam toliko tužan zbog toga što se dogodilo. Jer u prvi plan ispada stalno ono što ne bi trebalo. A to je da sam ja nekakav kontroverzan, ekscentričan čovjek, a ja sam samo čovjek od krvi i od mesa, koji je užasno ugrožen jer mu sustav pakira veliku robu. Moja jedina snaga je istina. Jer prvog dana sam rekao svima, vidjet ćete kad dođe do suđenja, saznat ćete pravu istinu, a to je da Zdravko Mamić ništa nije napravio negativno. Zdravko Mamić je donio 300 milijuna eura neto u posljednjih 10 godina u Dinamo. Žao mi je što danas svjedočenje Lovrena, koji bi ja potpisao da ga se uopće danas ne ispita. Meni je dovoljno što je Lovren rekao u iskazu. Pa vi samo čitajte u iskazu šta je dečko rekao. Dečko je rekao da. Imao sam potpisan ugovor, da, potpisao sam Mamić ugovora, da, posudio sam novac Zoranu Mamiću i danas bi rekao da, Zoran Mamić mi je vratio već 3 milijuna i 100 hiljada eura. Od posudini 3,5. To bi danas čuli i suđenje bi bilo završeno. Zašto je danas ispalo opet da su neke druge stvari otišle u drugom smjeru? Pa zato što su uskraćena moja elementarna prava. Procesna prava, gdje su me trebali zaštititi moja odvjetnica. Jer ako tužiteljstvo uvodi svjedoka svojim pričama, konstrukcijama i sugestivnim pitanjima, a vidjeli smo ovdje u dosadašnjem tijeku suđenja, da vrlo često i odvjetnici svih okrivljenika, pa i sam predsjednik vijeća, uskače i kaže preformulirajte pitanje, ne možete postaviti takvo pitanje. Šta znači kad on postavi pitanje? Kad ste saznali da je potpisan Antis? Da li je to bilo mjesec dana ili godinu dana? A svjedok kaže, ne, bilo je 10 dana. A sad zamisli da se svjedok ne sjeća i nasjedne i kaže, pa možda je bilo. I onda bi vi ismijavali svjedoka, onda bi vi rekli da svjedok govori neistinu, da se ničega ne sjeća. To je laž. Pa jučer ste bili u sudnici, na 99% pitanja je Luka Modrić odgovorio. Zašto neki od vaših kolega onda montiraju, ne sjećam se ovoga, ne sjećam se onoga, ne? Pa čovjek je na 99% pitanja odgovorio i u iskazu u USKOK-u i jučer u sudnici. Nemojte manipulirati javnost. Pa šta sam to ja napravio bilo kome od vas? Bar vama novinarima, šta sam ja to napravio osim uvijek što imam vremena za vas, ne bojim se vaših pitanja, uvijek sam vam na dispoziciji, svi vas drugi ignoriraju i vi svima drugima
stajete u zaštitu, razumite, samo mene gazite. Koji nikad u životu se ni od nikoga nije skrivao. Evo sad izvolite. Ajmo, Zdravko, dosta je, ajmo. Odgađa, ponovo će trebati sve duže. Je li ovo dio taktike? Zašto bi to bio dio taktike? Reci mi, molim se, zašto bi to bio taktike? Ajde, kad si tako pametan, kad se radi tako pametan, reci jednu insinuaciju po čemu ti misliš da bi to trebao biti dio taktike. Ja ti kažem, daj mi vrate ovaj papire, one nema manje, više ovdje. Samo da ti kažem, pročitaj kad si tako lijep i pametan iskaz u USKOK-u od Lovrena. Što si ti danas očekivao od Lovrena? Koja taktika? Pa danas da je Lovren svjedočio, ja bi dao svoj život da je Lovren danas svjedočio. Ali neću dozvoliti da se pravi od mene magarca i da se mi se uskraćuju osnovna ljudska prava. A to je osnovna ljudska prava na pravično, pošteno suđenje gdje tužiteljstvo radi svoj posao, vijeće radi svoj posao i moja obrana radi svoj posao. Pa nisam ja ovdje, služim i svima njima i vama medijima kao pokusni kunić. A meni se sudi, valjda ja imam najveća prava, naravno na civiliziran način. Ali ako mi ne dozvoliš na civiliziran i pravičan način, onda normalno da se dešava to što se dešava. Jer ja nisam frajer bez jaja. Ja sam frajer sa takvim jajima. Ako ima potrebu da to provjeri, može i to. Ili odluka da otkažete odvjetnici je sazivala neko vrijeme vam ili to danas nekako naprasno došlo samo od sebe? Gledajte, to je danas došlo naprasno od sebe, iako ste primijetili to dosadašnjim tijekom suđenja, je već 2-3 puta bila ovakva zaoštrena situacija i naravno da je u njeni kipljeno. Ali ja poštujem odvjetnike, tu nema nikakve dvojbe da smo ti završili našu storiju, tu se ne da više ništa popraviti, niti treba popraviti, ja to želim popraviti. To je desilo se tako kako se desilo i idemo u nove zadatke, u novu raspravu. Meni je žao jer danas sam ja mogao biti za sebe, barem ako ne za vas, heroj. I ja bi bio danas heroj i ja jesam heroj jer ja znam što je trebao danas Lovren svjedočiti. I ja znam što će Lovren svjedočiti jer sam vidio iskaz njegov koji možete i vi svi dobiti, nikakvih problema nemate da vidite. I kad pročitate iskaz, vi ćete shvatiti da je ovo sve jedna velika farsa i da do ovoga nije trebalo doći. Ko je sad li veći ideju, ko će nam biti novi odvjetnik ili ćete se braniti sami? Nemam ideju da je po zakonu moguće. Da je po zakonu moguće, ja ne bi ni statusa odvjetnika. Jer ono što ja znam, odnosno što oni znaju, ja sam već zaboravio. Zorane, što je sa gospodinom Prodanovićem? On je isto otkazao. Ljudi, imate ništa. Ajmo, Borat, idemo. Doviđenje. Ovdje, Zdravko. Pa gdje su ovdje?